sljedećem zadatku potrebno je pomoću metode Kuhlmana odrediti vrijednosti sila S2, S3, S4 s obzirom na presjek i s obzirom na opterećenja koje imamo. Možemo birati presjek koji se vezuje za područje s lijeve strane od presjeka ili desne strane od presjeka. Biranje presjeka ovisi o samom izboru kandidata, odnosno studenta, na način da birate onu stranu na kojoj imate jednostavno manje sila. Ako promatramo sada desno od presjeka, napominjem da imamo jednu, drugu, treću i četvrtu silu. Kako se sve sile ne nalaze na istom pravcu, položaj rezultante je nepoznat gdje će biti i moramo napraviti u stvari proračun veličine i proračun, odnosno traženje položaja rezultantne sile da bi mogli krenuti sa traženjem Kuhlmanovog pravca. S druge strane, kada promatramo presjek lijevo, imamo silu od 40 kN, ovdje imamo reakciju A. S obzirom da se obje sile nalaze na istom pravcu, rezultanta će se nalaziti točno tu. Tako da u tom slučaju nije potrebno niti koristiti verižni poligon, nego odmah imamo poznat položaj rezultante. Proračun reakcije je napravljen za prethodni zadatak u prethodnom primjeru, pa ćemo mi samo uzeti ovu vrijednost koja nam ovdje piše, to je 62,5 kN kao RA, da bi mogli odrediti u sljedećem koraku vrijednosti položaja rezultante. Znači imamo izdvojeni presjek, za izdvojeni presjek smo odabrali lijevu stranu i imamo pretpostavku vlačnih sila. Po istom pravcu nam djeluju sila od 40 i 62,5, pa smo nanijeli prvo reakciju A, pored nje smo nanijeli silu od 40 kN, rezultanta ide od početka prve prema kraju zadnje sile i u ovom slučaju je određena vrijednost rezultante, nema potrebe, ponavljam, za izradu verižnog poligona jer se rezultanta nalaze na istom pravcu na kojem su i obje sile. U sljedećem koraku ono što radimo jeste da crtamo presjek i samo tu jednu silu koja djeluje, to je rezultantna sila. Tražimo Kuhlmanov pravac. Kako je već prethodno rečeno, Kuhlmanov pravac se nalazi, odnosno sastoji od dvije točke. Prva točka je mjesto gdje se rezultanta sječe sa jednom od triju sila, druga točka gdje se rezultanta sječe sa druge dvije sile. U ovom slučaju gdje se rezultanta R sječe sa silom S4 će biti položaj prve točke Kuhlmanovog pravca, a druga točka gdje se sjeku preostale dvije iz presjeka. Time smo definirali Kuhlmanov pravac, crtamo ga ponovo i na njega nanosimo rezultantnu silu u nešto većem mjerilu da bi bilo lakše očitavanje preostale tri sile. Ono što je bitno ponoviti, to je da se sa jedne strane Kuhlmanovog pravca nalazi sila koja se sječe sa rezultantom, a sa druge strane se nalazi ona sila koja tvori drugu točku Kuhlmanovog pravca. U tom smislu, sa ove lijeve strane Kuhlmanovog pravca će se nalaziti sila koja se sječe sa rezultantom R. Kako se R točno poklapa s Kuhlmanovim pravcem, moramo zaključiti da će S4 biti jednako nuli. Da bi bila uspostavljena ravnoteža, S2 i S3 nanosimo sa druge strane Kuhlmanovog pravca. Vodimo računa o tome da sve sile moraju biti uravnotežene, te crtamo smjerove S2 i S3. Očitavamo njihove vrijednosti, te uspoređujemo sa pretpostavkom vlačnih sila da bi mogli definirati njihove predznake. S obzirom da je S2 usmjereno drugačije od vlačne sile, govorimo da je tlak, očitavamo S3, provjeravamo smjerove i zaključujemo da će S8 biti vlak. S4 je 0, što smo već i prethodno zaključili.